Dobre. Šta ima? Evo. Kako ide? Pa, dobro. Na kući majke Beome Čuturić u Velikoj Župi kod Prijepolja urađena ploča, jedan sprat završen. Dok se čeka nastavak radova, majka sa svoje troje odlikaša i dalje u podstanarskoj sobi punoj vlage. Za Belmu, koja je astmatičar, život u takvim uvjetima poguban. Uz sve brine o maloljetnoj djeci koja su joj, kako i sama kaže, jedino što je ne sekira i rado bi da što prije usele u svoju kuću. Sad je treba ukroviti, zašto je građa već stigla, krovna konstrukcija. Onda sve ostalo, akcija koju Hajrat također ne ispušta iz vida. Slijedi crijep i nakon toga unutrašnji radovi. Zaista je ovoj porodici i Belmi, koja ima troje djece, koja je pod kirijom, svaki dan je važan i bitan da što prije useli u novi dom. Zato smo se i mi, Hajrat, potrudili da što prije dođe do ove ploče, kao i do krovne konstrukcije i crijepa, da se ukrovi kuća, a nakon toga da idemo sa unutrašnjim radovima. Evo, hvala Allahu dželešanu, sada je lijepo vrijeme, moći ćemo nastaviti ove radove, kao i sve akcije do sada što smo zajednički radili, vodili. Nadamo se da ćete se opet odazvati da bi doveli i ovaj dom do kraja, kako bi Belma i njeno troje djece usrećili i oni da imaju bolji život i da njena djeca, iako ste vidjeli i čuli da su najbolji đaci svaku svom razredu, da im obezbijedimo novi dom kako bi djeca još bolje nastavila svoje školovanje, da imaju svoje sretno djetinjstvo. A za sretno djetinjstvo u svojoj kući treba i dalje podrška dobrih ljudi. Ovo je akcija koja ne smije stati. Sjetimo se samo Kadirovih suza kad smo ih tek posjetili, a još jače imajmo na umu hadis da za onoga ko plače zamijeni osmijehom, nema druge nagrade osim dženneta.